Budući da je po struci arhitektonska tehničarka, mnogi bi pomislili kako Andrej dan započinje projektiranjem stambenih objekata. No ono što zapravo skicira jesu kolači. Uvijek sam se vrtila negdje tu u kuhinji, oko mame, pa da vidim kako ona to radi, kako ovo, kako to sve nastaje. To je stvarno bilo mi fascinantno i ono uvijek sam voljela sudjelovati u tom procesu i tako nešto kombinirati. Upravo zbog toga, Andreja je odlučila svoju primarnu struku ostaviti po strani i profesionalno se baviti slastičarstvom. Samostalno se zapravo usavršavam već ono duže niz godina. Iz dana u dan se uči, no evo službeno je to započelo prije 6 mjeseci i trajalo je 4 mjeseca na jednom učilištu u Zagrebu. No prijašnje obrazovanje ipak nije bilo uzalud. U kuhinji joj znanje iz arhitekture itekako dobro dođe. Ipak je povezano sa slastičarstvom i uvijek je tu ta neka preciznost i detaljizam. Najteže je, naravno, bilo reći roditeljima. I dalje mi je zapravo čudno, jer ono, znaš, rad u kuhinji i cijeli taj napor. No, sada naravno je pružaj podičku kad vide zapravo da to volim i da uživam u tome i onda svaki vikend, svaki dan, pitanje što ćeš nam slatko raditi. Andreji veliku podršku pruža njezin prijatelj Fran. Uz njegovu pomoć odlučila je pokrenuti YouTube kanal. Naziv mog YouTube kanala je Vrt života. On zapravo predstavlja cijelu tu stažu života kojom ja hodam i moje drage vesele biljčice, a metaforički rečeno te biljčice su zapravo svi moji prijatelji. Vrt života, epizoda 3. Budući da ja studiram filmsko, televizijsko i multimedijsko oblikovanje, dogovorili smo se da ću ja Andreju uskočiti ponekad kad joj je potrebno da snimim određeni video, odnosno emisiju montiranja, fotografiranja, režije ili što god, jer je to ujedno i moja praksa. Njemu u stvari u potpunosti vjerujem, prepustimo kameru, izvoli, radi i to je to. Iako je cijeli proces kuhanja i snimanja sadržaja zanimljiv, Andrej najviše veselja na kraju dana donosi reakcija druge strane, odnosno kušača. Taj iskren osmijeh, oduševljenje i ta iskrica u očima kad vidi nešto što je doneseno pred njega je zapravo nešto neopisivo. Sad kad se ohladilo je genijalno.